Dame i gospodo, drage Varaždinke i Varaždinci, dragi prijatelji muzeja, dobro večer i dobrodošli na još jedno druženje srijedom u muzeju. Odmah isprike svima koji sede na klupama ili stoje, nismo mogli predvidjeti veliki broj. Hvala vam puno svima što ste došli, što zapravo pokazuje atraktivnost i značaj današnje srijede u muzeju. Ja odmah koristim priliku da vas pozovem i sljedeću srijedu u 19 sati, jedan kat ispod, odnosno dva kata ispod, u Palaču Hercer, gdje će nas autorica izložbe Bistra kaplja, naša Nataša Mihinjač, tu je negdje u publici, voditi po izložbi, iako ste vjerojatno svi uvidjeli, ali puno vam je ljepše i bogatije kad vas autor izložbe po samoj izložbi provede. Stoga vas pozivam sljedeću srijedu u 19 sati u Palaču Hercer. Isto tako koristim priliku da vas pozovem, stigao je novi broj Varaždinskog muzealca za ožujak, slobodno ga uzmete ako ga niste dobili poštom i učlanite se u Prijatelje muzeja, jer upravo zahvaljujući toj inicijativi i toj pomoći koju dobivamo od vas uspjeli smo realizirati večerašnji projekt. Naime, prije godinu i pol, zahvaljujući Silvestru Mileti koja je ovdje, uspjeli smo otvoriti beogradske arhive, zaviriti u filmske arhive Srbije, koja čuva, pa možemo slobodno reći, najvrijednije i najviše arhivske filmske građe, ne samo o Varaždinu, nego i o Hrvatskoj i općenito o ovim prostorima. O tom potom kako je to došlo u Beograd kao ratni plijen ili na neki drugi način, ali ove filmove, odnosno ove kratke video isječke koje ćete danas većina nas po prvi puta vidjeti, rezultat su upravo te suradnje. I već smo imali sve potpisane ugovore i onda je pao gradski proračun pa se sve odugovlačilo za 6 mjeseci. No evo, priča je tu. Imamo autorska prava na sljedećih 5 godina na prikazivanje isključivo dakle u muzeju, nije za drugu odnosno treću ruku, a ono što nam predstoji, dakle cijena, uvijek se pitaju za cijenu, cijena je bila 5000 eura. Ono što je, vjerujem da je itekako vrijedno toga, ono što nam sad predstoji je istražiti njihove arhive od 45. nadalje. Već sad smo otvorili nekakva vrata, odnosno u pregovorima smo za autorska prava za nastavak tih filmova, a onda Beč, Budimpešta, nadam se da ćemo i tamo nešto u Varaždinu pronaći. Ja koristim priliku još jedanput da se zahvalim i Jugoslavenskoj kinoteci koja nam je ustupila prava na ove filmove koje ćete danas vidjeti. Naravno i našoj vezi sa Beogradom, povjesničarom i filmskim, ne znam kako te najavim, filmskim kritičarem i sve ostalo, Silvestrom Miletom i naravno našoj muzejskoj savjetici Spomenki Težak koja je na svaki ovaj film dala jedan kratki uvod. Stoga, Spomenka, izvoliš. Dobar večer svima i moram na početku reći, odnosno ne budem puno pričala, da sam kad sam dobila od Mirana zadatak da pogledam filmove i napišem tih nekoliko uvodnih riječi, neko vrijeme sam živjela sa tim filmovima i dakako da su bili, odnosno filmskim zapisima, dakako da su bili izazov prepoznati neke ambijente, isto tako na neki način ih locirati, ali i prepoznati događaje. Definitivno od ovih odabranih filmova neke ste možda već imali prilike vidjeti na nekim od naših izložbenih programa, no u ovom večerašnjem predstavljanju želimo vam pokazati kako su to Varaždinci koji su se borili u vrijeme Prvog svjetskog rata izgledali ili pak kako je to bilo u Varaždinu 30. ili u Varaždinskim Toplicama nešto ranije. Moram tu iskoristiti priliku i zahvaliti se kolegici Spomenki Vlahović koja mi je pomogla oko datiranja sekvenci koje se tiču Varaždinskih Toplica. Da moj glas ne bi bio uvijek zastupljen, večeras smo zamolili Kristijana Petrovića da nam pomogne u najavi ovih večerašnjih prikazivanja filmskih zapisa. Hvala vam lijepa. E da, drage moje dame i poštovana gospodo, prije svega lijep pozdrav, dobroveče i dobrodošli u ovako prekrasnom, ogromnom broju, što je ne čudi s obzirom na ovo blago koje ćete sad imati priliku vidjeti i posvjedočiti povijesnim trenucima. Spomenka je odradila genijalan posao, moramo priznat, na kraju krajeva dala je nekakve natuknice ispred svakog filma, pročitat ću što ćete zapravo vidjeti.
ali ima i onih dijelova koje smo, odnosno koje je gospođa Težak doslovce iskopirala iz novina, Varaždinskih novosti, primjerice, iz 1944. i to ću pročitati u integralnoj verziji, dakle u pitanju jedno arhaično novinarstvo, da se ne čudite kakvim se to jezikom služim, pogotovo kada ćemo pričati o posjetu dakle Ante Pavelića ovdje u Varaždinu, i nemojte mi zamjeriti ako možda u nekom trenutku me ponese, pa ću zvučati kao radijski voditelj iz 1944. godine i početi pričati onim uskim, visokim glasom kada je poglavnik klicao, dakle, svekolikom pučanstvu. Možda me ponese, možda ne. Sve u svemu, ja sam gotovo siguran da ćete uživati. Spremimo se za prvi klip. U pitanju je, dakle, 16. Varaždinska pješačka pukovnija. Naime, filmski zapis prikazuje dolazak vojnika 16. Varaždinske pješačke pukovnije na Bečku željezničku stanicu, te njihov oproštaj od najbližih i odlazak na bojište, a nastao je tijekom Prvog svjetskog rata u kojem su se vojnici odlikovali u mnogim borbama. Uspjesi i ratni putovi, dakle 16. pješačke pukovnije, opjevani su i u pjesmama poput Bojevi Varaždinske 16. pukovnije u Srbiji, Odlazak iz Bjelovara, Prelaz preko Drine, Kod Loznice, Crna Četa ili Zauzeće Kote 708, Straža na Drini, Pred polaskom u boj, Rastanak itd. Varaždinska pješačka pukovnija, broj 16, shodno zakonskom članku o obrambenoj sili iz 1868. ustrojena je 1. siječnja 1872. godine i to spajanjem dviju graničarskih pukovnija, Varaždinsko-križevačke i Varaždinsko-đurđevačke graničarske pukovnije. U Prvom svjetskom ratu borila se u sastavu 72. brigade 36. divizije 13. Zagrebačkog zbora. 1914. bila je na srpskom bojištu u sastavu 5. armije. 1915. u sastavu 7. armije u Bukovini te u Galiciji, a od 1918. na talijanskom bojištu. Sastojala se od 4 bojne, feldbataljona, a svaka bojna od 4 satnije ili kompanije. Od 1872. do 1882. bila je postrojba 36. pješačke divizije pod zapovjedništvom generalkomande za Hrvatsku i Slavoniju, a od 1883. dio je 13. zbora u Zagrebu. Popunjavana je s novacima s područja Bjelovarske, Križevačke i dijela Varaždinske županije. Eto, prvi klip smo vidjeli, bilo je pivica u pitanju, ako se ne varam, jel da? Dobro, odlično. Na kraju krajeva, gledajući ovakve filmove, možete posvjedočiti ne samo, dakle, i ratnim događajima ili posjetima velikana, već i modi i ostalim, dakle, stvarima koji su itekako vidljivi. Sljedeći bismo klip mogli nazvati Varaždin i Varaždinske toplice. Naime, filmski zapis prikazuje Varaždin 30. godina 20. stoljeća i počinje kadrom varaždinskih krovova, koja je prisutna i u filmu Varaždin iz 1934. godine, a koji su za Školu narodnog zdravlja snimili po narudžbi gradskog poglavarstva Varaždin Drago Hloupek i Aleksandar Gerasimov. Dokumentarni film, koji smo imali priliku predstaviti prije nekoliko godina, sačuvan je zapravo u dvije verzije. Za Dom narodnog zdravlja Varaždin u dužini, govorimo o filmu, od 450 metara i za gradsko poglavarstvo Varaždin u dužini od 559 metara. Neke kadrove filma snimili su isti autori, ali ovoga puta uz Anatolija Bazarova iskoristili su za dokumentarni film Hrvatsko Zagorje, snimljen 1934. također za Školu narodnog zdravlja. Fragmente tog filma mogli ste vidjeti na nekim muzejskim izložbama poput Dobrog teka. Zapis se nastavlja procesijom koja se kreće od crkve Svetog Nikole Draškovićevom ulicom.
Slijede kadrovi tržnice ispred županijske palače na Franjevačkom trgu te na Trgu kralja Tomislava. Vojnik Kraljevine Jugoslavije i natpis na gradskoj vijećnici ove kadrove smještaju u 30. godine 20. stoljeća. Zapis se nastavlja prikazom Varaždin brega i puta prema Varaždinskim toplicama. Kadrom vedute toplica uz toranj crkve Svetog Martina i topličkih krovova dominira zgrada Josipove kupelji, novog hotela sagrađenog početkom 20. stoljeća koji je imao 54 sobe sa 110 kreveta i 16 kabina. Imao je električnu rasvjetu, 3 električna dizala i kinodvoranu u prizemlju. Objekt Josipove kupelji stradao je u borbama za oslobođenje Varaždinskih toplica krajem rujna 1943. Uz prizore svakodnevnog života zanimljiv je i prikaz topličkog starog grada ispred kojeg se u Konstantinovoj promenadi vidi meteorološki stup. Prema dostupnim podacima on se nalazio ovdje već 1897. godine. Kako je vjerojatno rad iste bečke radionice kao i varaždinski, koji je postavljen tek 1911. mnogi će Varaždinci danas pomisliti da je on preseljen. No, toplički meteorološki stup završio je kao prinos skupljanju željeza tijekom Prvog svjetskog rata. U nastavku su zgrada Konstantinova doma, potom Perivoj i pogled na dolinu. Eto, drage moje dame i poštovana gospodo, vi kako hoćete, ali meni se vidi da je 1930. bilo više sadržaja na korzu neki danas. Sve u svemu, sljedeći filmski zapis vodi nas točno u 1931. godinu, posjet kralja Aleksandra Karađorđevića Hrvatskoj. Te 1931. od 1. do 18. lipnja, kroz 5 putovanja, kralj Aleksandar Karađorđević obišao je Savsku Banovinu. Kraljevski par odsjeo je u Banskim dvorima i odtuda odlazi na putovanja. U drugom putovanju obilazi Hrvatsko Zagorje, Sveti Ivan Zelina, Novi Marof, Varaždin, Vidovec, Ivanec, Klenovnik, Lepoglava, Sveti Križ, Oroslavlje, te natrag u Zagreb. Tog petka, 5. lipnja, u kraljevoj pratnji bili su ministar dvora Boško Jeftić, maršal dvora general Dimitrijević, prvi adjutant Savić i dežurni general Pavlović, te ministar dakle Uzanović, Šibenik i Neudorfer, te ban Savske Banovine dr. Ivo Perović. Ispred tvornice Tivar u Zagrebačkoj ulici kralja Aleksandra Karađorđevića dočekala je počasna četa Varaždinskog garnizona. Riječ je o trećoj posjeti kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Varaždinske novosti taj događaj opisuju sljedećim riječima. Zadržavajući se tako na svom putu, stiglo je njegovo veličanstvo u naš grad točno u 11 sati opodne. Odmah na početku grada, kod tekstilne industrije, bije podignut krasan slavoluk s natpisom "Dobro nam došao kralju ujedinitelju". Ovdje je dočekao njegovo veličanstvo komandant mjesta, gospodin pukovnik Milan Popadić, koji mu je podnio raport dok je vojna glazba svirala državnu himnu. Tu je bila i postrojena i počasna četa pod zapovjedništvom kapetana druge klase Vladislava Milovanovića te sav oficirski zbor.
Ovamo se je dovezao i gradski načelnik, gospodin potpukovnik Perko, s okružnim inspektorom Pfeifferom da dočeka njegovo veličanstvo i uvede ga u grad. Građani su u špaliru pratili njegov put automobilom do Trga slobode. A zatim nam zapis prikazuje Trg kralja Tomislava, gdje ga je također dočekalo mnoštvo. Uz pozdravne govore gradskog načelnika, nakon što su mu primjerice djevojčice Pavica Dujić, Ljerkica Novaković i Milica Kaman dale kruh i cvijeće, kralj je zahvalio građanstvu na toplom prijemu. Govorom ga je pozdravio i banski vijećnik Ivica Miškulin, župnik iz Bartolovca. Svakako je zanimljiv opis unutrašnjosti vijećnice koji nam u nastavku donose varaždinske novosti. Prostorije gradske vijećnice u koje je zašlo njegovo veličanstvo bile su naročito za taj svečani prijem posebno uređene vrlo lijepim starinskim pokućstvom iz doba Biedermajera, koje je pod onim starodrevnim svodovima gradske vijećnice podavalo vrlo ukusnu i intimnu sliku. Tako je soba gradskog načelnika bila uređena s pokućstvom starim preko 140 godina u vlasništvu doktora Nikole Pečornika, salonskom garniturom i svim ostalim salonskim pokućstvom. A na stijenama bile su obješene slike iz historije grada Varaždina, naročito iz vremena bana Jelačića. I u predsoblju gradskog načelnika bila je smještena vrlo elegantna salonska garnitura Biedermajer u vlasništvu doktora Kiša sa stolom koji je bio nekoć vlasništvo zagrebačkog kardinala Haulika. Podovi tih prostorija bili su pokriti perzijskim sagovima u vrijednosti od preko 300.000 dinara, koje su u tu svrhu pozajmili varaždinski građani. Njegovo veličanstvo, stupivši u te prostorije, stalo je, razgledalo i kratko izreklo svoj mjerodavni sud, vrlo otmeno. I gradska vijećnica dvorana bila je za tu zgodu preuređena. Klupe gradskih zastupnika te pisaći stol gradskog načelnika bili su odstranjeni iz gradske vijećnice te smještena su nova sjedala, a na podijum gradskog načelnika bio je postavljen lijepi crveni fotelj iz crkve Franjevaca, iznad kojega je izrađen po tvrci Goger krasan baldahin. Tu je njegovo veličanstvo primilo sve deputacije varaždinske kao i iz okolice, pristupivši sam svakom pojedincu nalazeći za svakoga po koju lijepu riječ. Po prijemu deputacije upisalo je njegovo veličanstvo svoje uzvišeno ime u posebno izrađenu spomenicu na pergamenu, te razgledalo historijske slike u sobi gradskog načelnika koje su ga vidno zainteresovale. Za slučaj potrebe bila je u pripravi i ukusna zakuska s raznim pićem koji je gospodin načelnik ponudio njegovom veličanstvu. Ali njegovo veličanstvo nije osjećalo potrebu da založi i ljubezno se zahvalilo. Pošto je gospodin Ban došao njegovo veličanstvo s prijavom da je sve spremno za odlazak, otputilo se njegovo veličanstvo sa pratnjom iz gradske vijećnice na trg da sjedne u auto i odveze se u stari grad da vidi gradski muzej. Za cijelo vrijeme boravka njegovog veličanstva u gradskoj vijećnici klicalo je građanstvo na trgu kralju, Jugoslaviji, jedinstvu naroda, dinastiji itd.
Kratko i slatko, jel da? E, sljedeći klip ima, ja mislim da je dvojakog značenja. Hrvatska u slici i riječi. Filmski je žurnal pokrenut 28. kolovoza 1941. koji se je prikazivao u kinima prije početka filma, a donosio je najnovije vijesti. Kao dvotjednik je trajao do kraja 1941. godine, čime je završeno 10 brojeva. Dva sljedeća broja, 11. i 12. donose još uvijek vijesti iz 1941. No ubrzo postaje tjedni i do kraja 1942. producirat će se, dakle, 54 broja. Od 100. broja nosi naslov Hrvatski slikopisni tjednik. Nakon što je građanska garda, pretpostavljam da je to drugi dio, dakle, filmskog zapisa, prisegla poglavniku u nedjelju 29. lipnja 1941. prije podne u prostoru gradske Gombaone, uz pratnju željezničarske glazbe i sudjelovanje velikog župana Stjepana Urojića, stožernika doktora Mate Frkovića, potpukovnika Martinovića te načelnika doktora Medvedovića, u prosincu 1941. odala je počast poglavniku doktoru Anti Paveliću pred Banskim dvorima na Markovu trgu u Zagrebu, što možemo vidjeti na ovom zapisu. U prijemu kod poglavnika uz članove garde sudjelovali su veliki župan Stjepan Urojić i načelnik grada Varaždina Vjekoslav Medvedović. Članovi garde te njihov zapovjednik Antun Verčko. Ovaj događaj u kojem je sudjelovala Varaždinska građanska garda bio je jedan od razloga za njeno ukidanje nakon Drugog svjetskog rata. Slavna i glasovita Varaždinska građanska garda dolazi također pred poglavnikov dvor na Markovom trgu da oda počast i da izrazi oduševljenje starodrevnog grada Varaždina za ustašku Hrvatsku. U povijesnu gardu grada Varaždina predveli su poglavniku veliki župan Stjepan Urojić i načelnik grada Varaždina. Ja sam rekao da su moji kolege radijski voditelji zvučali točno tako 1942. godine. Filmski zapis sljedeći započinje s prikazom tornja gradske vijećnice na kojem se nalazi plakat pomoći. Poseban dio Ministarstva zdravstva i udružbe Nezavisne države Hrvatske bila je oblast pomoć, koja je osnovana u rujnu 1941. godine radi spajanja javnog i posebničkog, odnosno privatnog dobrotvorstva. U to ratno vrijeme bilo je mnogo nejakih i u velikoj potrebi. Ratna stradanja uvećala su broj onih koji su ostali bez imovine, bez dijelova tijela, bez hranitelja, bez muževa, bez roditelja. A mnogi su i bez obzira na ratna stradanja jednostavno ostarjeli i onemoćali. Prvotno su sakupljani novci, da bi kasnije radi lakšeg sakupljanja sredstava za sve unesrećene i potrebite, oblast pomoć tijekom cijele godine svakog mjeseca izdavala različite male predmete, kao što su knjižnice, kalendari, značke, zbirke razglednica, poput one sa slikama hrvatskih narodnih nošnji iz Zdenke Sertić i one s povijesnim slikama hrvatskih gradova, preuzetih iz starih bakroreza i različitih publikacija. Nazvali su ih otkupnim znakovima, jer cijena koja se plaćala za njih nije bila tržišna, već je bila čin milosrđa i način prikupljanja pomoći. Otkupni znakovi izdavani mjesečno bili su okupljeni oko neke teme, te bi tako činili male nizove koji bi poticali kolekcionare da nabave cijelu zbirku, to jest takozvani otkupni karton. No darivateljima često nije bilo moguće izdvojiti tu veću svotu, pa su ih kupovali kao pojedinačne primjerke. Kadrovi nam pokazuju okupljeno mnoštvo na glavnom Varaždinskom trgu, među javnim događanjima koji su tijekom 1941. privukle mnoštvo ljudi na glavni gradski trg, spominje se u varaždinskim tiskovinama svečanost pobjede održane 21. rujna, kada se okupilo oko 10.000 građana.
U završnim kadrovima možete vidjeti u mimohodu gradskim ulicama pripadnike Varaždinske građanske čete koji se kreću prema crkvi Svetog Nikole. Za njima učenici varaždinskih škola i udruga današnjom Cesarčevom gdje se vide tornjevi Varaždinske sinagoge te kreću ulicom Alojzija Stepinca u kojem i nalazi se i odred Ustaške vojnice u Varaždinu. Za Zagrebom poveli su se i ostali hrvatski gradovi, doprinoseći svoj obol pomoći. Stari hrvatski grad Varaždin i ovome prilikom dokazao svoju duboku narodnu svijest i savjest, razumijevanje i sveti osjećaj dužnosti svakog Hrvata. I ovaj put, više nego ikada, pomoći svakog od naših kome je ta pomoć potrebna. Slikovito. Sljedeći, dakle, klip, ajmo ga tako nazvati, filmski zapis također nas se zadržava u 1942. godini. Zapis, naime, prikazuje sudionike Velike Ustaške skupštine održane 23. kolovoza 1942. godine s početkom u 10 sati na glavnom Varaždinskom trgu koja je privukla veliki broj građana. Govornici na balkonu gradske vijećnice bili su logornik grada Varaždina Stjepan Popović, trgovac kožom i gradski zastupnik do rata koji je kao satnik Hrvatske građanske zaštite, Mačekove zaštite, bio ranjen 10. travnja 1941. godine kod zauzimanja vojarne Zrinski. Potom dr. Ljudevit Šolc, doglavnik od 2. travnja 1942. Postrnik, član vlade NDH od 16. travnja 1941. do 30. travnja 1943. Varaždinski odvjetnik, starješina Sokolske župe Pero Magdić, inače filatelist. Dr. Vilko Rajger, pročelnik državnog izvještajnog i promidžbenog ureda, Stjepan Kovačić, općinski načelnik Jalžabeta, Vjekoslav Blaškov, povjerenik Hrvatske radničke komore. Te nedelje grad je osvanuo okićen zastavama što je vidljivo i u zapisu. Građani su se okupljali od ranog jutra. Prije početka svirala je glazba koračnice i rodoljubne pjesme. Do početka skupštine Ustaška mladež otpjevala je veoma lijepo nekoliko rodoljubnih pjesama. U Varaždinu održana je Velika Ustaška skupština na kojoj je građanstvo ovog staroslavnog hrvatskog grada ponovno dokazalo svoju ustašku svijest i neograničenu privrženost poglavniku. Aha. Još smo uvijek u 42. U dvorištu Franjevačkog kolegija, današnje druge osnovne škole i Vile Bedeković, obavlja se prisega mladih domobrana.
U svečanosti je sudjelovao i Slavko Kvaternik, doglavnik i vojskovođa koji je zbog sukoba s Pavelićem smijenjen s dužnosti Ministarstva domobranstva početkom siječnja 1943. godine. Prisege su obično obavljane u vojarnama. Na ovom filmskom zapisu možda je riječ o prisezi obavljenoj u okviru proslave Hrvatskog Antunova, te je zato ovaj čin bio i svečaniji i ljepši. Samoj svečanosti su prisustvovali časnici Varaždinske posade na čelu sa zapovjednikom popunitbenog zapovjedništva Eduardom Borošom. Zatim predstavnici Velike župe Zagorje, stožera, gradske općine, Kotara i njemačke vojske. Jedan počasni satnik vojnika škole jahanja na čelu sa domobranskom glazbom i zastavom građanske garde prisustvovao je također ovoj svečanosti. U dvorištu Franjevačkog kolegija služena je i svečana sveta misa koju je služio otac Leander Deduš Franjevac. On je vojnicima održao prigodnu propovijed o značenju prisege. Poslije svete mise vojnicima je održao govor zapovjednik Novačke pukovnije i Varaždinske posade pukovnik Boroša. On je svoj govor započeo riječima Matoša, dok je srca bit će i Kroacije. Zatim je u kratkim crtama iznio borbu hrvatskog naroda za svoju slobodu. Ističe da se hrvatski vojnik borio na svim stranama svijeta i svagdje pokazao veliki ratnički duh. Hrvatski vojnik borio se pod tuđinom, a danas, ako će trebati, on će se u svojoj slobodnoj domovini boriti do posljednje kapi krvi da teško stečenu slobodu očuva. Ime Hrvatsko uklesano je u kamenu ploču i to ime neće nikada nitko izbrisati. Cijeli hrvatski narod, zahvaljujući našem poglavniku, doktoru Anti Paveliću, došao je do toliko očekivane slobode koju će znati cijeniti i očuvati. Govor je završio usklikom za dom. U povijesnom hrvatskom gradu Varaždinu primili su prvu vojničku poduku mladi đaci novaci koji će sada položiti prisegu vjernosti domovini i poglavniku, da bi nakon toga u inozemstvu nastavili svoje spremanje za buduće pričuvne časnike hrvatskog domobranstva. Služba Božja za sretan uspjeh i za napredak domovine Hrvatske. Sadašnji novaci, a budući časnici, proživljavaju najsvečaniji čas svoga vojnikovanja. Prisižu Bogu svemogućemu da će kao vojnici biti vjerni i hrabri. Jeste prokuhali sve informacije koje ste sad vidjeli. E sad, 43. Naime, tijekom NDH u vojarni Bana Josipa Jelačića u Optijskoj ulici djelovala je konjanička dočasnička škola unutar središnje škole jahanja i vožnje hrvatskog domobranstva. Ova je škola, kao i ostale dočasničke škole u nezavisnoj državi Hrvatskoj, osnovana naredbom od 28. srpnja 1941. kada je određen i njihov kapacitet. Ovdje se je školovalo 60 polaznika, a škola je bila organizirana kao satnija u sastavu središnje škole jahanja i voženja. Filmski zapis pokazuje nam dan u ovoj varaždinskoj školi budućih pričuvnih časnika. Čitav dan je posvećen vojničkoj obuci, smotra, podizanje i počast zastavi, podne, ručak u vojarni, odmor za zabavu i sportske igre. Pripadnici ove škole priredili su u zgradi Varaždinskog kazališta priredbu u čast drugova koji su postali zastavnici. Na priredbi su nastupali đaci, vojnici, izvoditelji rasporeda, skladatelji i dirigenti. U Varaždinskoj školi naših budućih pričuvnih časnika dan je od jutra do večeri posvećen vojničkoj obuci. Počast zastavi. Podne u vojarni. Thank you.
za odmor i zabavu također je dosta vremena. Hrvatski vojnik voli pjesmu i ona stalno odjekuje našim vojarnama i vježbalištima. Pripadnici ove škole priredili su u zgradi Varaždinskog kazališta lijepu priredbu u čast drugova koji su postali zastavnici. Na ovoj priredbi nastupili su đaci vojnici kao izvoditelji rasporeda, skladatelji i dirigenti. Bilo kuda harmonika svuda. Sljedeći zapis nam prikazuje posjetitelje u razgledu starog grada od dolaska pred samu utvrdu gdje su vidljivi još uvijek radovi na uređenju parka oko starog grada do otvorenog luka na Gotičkoj kuli 1926. i ploče postavljene prigodom otvorenja muzeja 16. studenog 1925. godine povodom proslave 1000. godišnjice Hrvatskog kraljevstva. Dalje se razgled nastavlja unutarnjim dvorištem te razgledom stalnog postava, koji je bilo nešto drugačije koncipirano nego što je to danas. Prikazana je dvorana povijesnih portreta, koja se nekad nalazila na mjestu današnjeg postava stakla, porculana i satova, te alkemistička kuhinja, koja je svoje mjesto u prezentaciji davno izgubila. Zapis se preko pogleda na gradske tornjeve nastavlja na Varaždinskom groblju, koje, znamo i sami, prošle godine obilježilo 250. godišnjicu od prvog ukopa. U Varaždinskom starom gradu uređen je muzej vrijednih starina. Ovaj muzej daje vjernu sliku života hrvatskog plemstva i naroda, stare županije Varaždinske i Međimurja. Konstrukcija jednog sredovječnog alkemističkog laboratorija. Tu su sakupljene stvari iz starih varaždinskih ljekarna. Po svojoj ljepoti Varaždinsko groblje poznato je diljem Hrvatske. I posljednji klip, odnosno filmski zapis, vodi nas u ožujak 1944. godine. Naime, filmski zapis prikazuje posjet dr. Ante Pavelića Varaždinu 15. ožujka 1944. Tadašnje novine Hrvatsko jedinstvo pišu da je poglavnikov posjet bio nenajavljen, no nakon što je stigla vijest da se nalazi u Novom Marofu, stožernik i veliki župan Ivo Stipetić, zapovjednik pothvatnog područja Varaždin Begić i zapovjednik prve pukovnije poglavnikov tjelesni zdrug, dopukovnik Vilim Gredelj, izašli su u susret do Novog Marofa.
Uz skupinu građana dočekali su ih gradski predstavnici, među kojima je bio i Branimir Šimunić, veliki župan do prije mjesec dana. U poglavnikovoj pratnji bili su zapovjednik oružanih snaga general Matija Čanić, zapovjednik poglavnikov tjelesni zdrug, ustaški pukovnik Ante Moškov. Nakon pozdravnih govora gradonačelnika Vjekoslava Medvedovića posjetili su tvornicu Tivar. Zanimljivo je istaknuti da radnici koji taj dan nisu došli na posao bili su sljedeći dan otpušteni. Iako je u varaždinskim novinama zabilježeno da posjet nije bio najavljen. Tvornicom ih je vodio povjerenik inženjer Pucek. Dalje su automobilom stigli do kazališta gdje su put do gradske vijećnice nastavili pješice. Varaždinski tjednik Hrvatsko jedinstvo o tom je događaju zapisao. Na ulazu u gradsku vijećnicu dočekuje poglavnika donačelnik Mintas, jer se gradski načelnik nalazi u pratnji poglavnikovoj. Na ulazu u gradsku vijećnicu i po stubama nalazi se počasna straža građanske garde. U samoj vijećnici saopćuje gradski načelnik poglavniku da se među povijesnim gradivom čuva i knjiga u kojoj se nalazi obrazac prisege novih primljenih građana po kojemu oni prisižu kralju nazivajući ga poglavnikom i to još pred nekih 400 godina. Senator Hikec donosi knjigu i pokazuje spomenuti obrazac. Poglavniku, dakle, te on traži da mu se taj obrazac prepiše kao zanimljiva povijesna uspomena, što je odmah i učinjeno. Opraštajući se, poglavnik je gradskom načelniku rekao: "Recite Varaždincima da im odajem moje puno priznanje i zahvalu za njihovo ispravno držanje u danima opasnosti." Ogromno mnoštvo naroda s neopisivom radošću i poklicima dočekalo je poglavnika kad se je pojavio na balkonu gradske vijećnice, a kada je zašao u sredinu mnoštva, zatalasalo se ono kao zrelo klasje za ljetnog lahora i opkolilo ga kao djeca svog rođenog oca. Poglavnik se zatim upućuje praćen od čitavog mnoštva do časničke blagovaone, poglavnikova tjelesnog zdruga u zgradi gradskog kazališta, gdje ga je dočekao zapovjednik prve ustaške pukovnije, poglavnikov tjelesni zdrug, dopukovnik Gredelj kao domaćin. Nakon što je poglavnikova pratnja blagovala, pošao je poglavnik pješice, praćen mnoštvom oduševljenog naroda, do vojarne Petra Svačića, gdje je pregledao vojničke postrojbe i njihove nastambe. Tu se je poglavnik oprostio od predstavnika domaćih oblasti i časništva, te krenuo s pratnjom na put prema Zagrebu. Još dugo poslije poglavnikovog odlaska vladalo je radosno uzbuđenje u čitavom gradu. Pred Varaždinom! Prve korake u Varaždinu uputio je poglavnik radnicima tamošnje velike tvornice. I ovaj puta je poglavnik osobitu pažnju posvetio svojim vojnicima.
gradu se međutim brzo pročulo da je stigao poglavnik. Ustaška mladež prednjači svojim oduševljenjem. Vijećnici. Za to vrijeme na glavnom trgu. Hrvatska sela i gradovi dočekuju i ispraćuju svoga poglavnika. Svekoliko pučanstvo, nadam se da ste uživali. Dame i gospodo, bilo bi ovo manje više sve što se tiče moje naracije i čitanja. Naravno i ovih filmskih zapisa, ali gotovo sam siguran da ravnatelj, dakle Morandin, ima nešto za dodati i reći nakon svega ovoga što smo imali priliku vidjeti. Večerasna srijeda ostaje trajno sačuvana, možete ju pregledati na YouTube kanalu Gradskog muzeja Varaždin, a bit će i za koji dan na našoj internet stranici samo zapisi, dakle ne cijeli cijela današnja srijeda. Ja vas pozivam, naravno ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno, a prije toga bih vas samo pozvao da zavirite u svoje arhive, u svoje podrume, tavane, gdje čuvate bilo koje dimenzije, zapise, nekakvih događanja iz prošlosti, znači od prije 40-ak ili 50-ak godina. Naravno da diskrecija za sve rođendane ili svadbe ili slična događanja nas ne interesiraju, nego one usputne stvari koje su snimljene na takvim filmovima, dakle to su Varaždin ili nekakva događanja, pa ako ste voljni nam donesti, mi bi to rado digitalizirali i sačuvali naravno u vašu suglasnost onaj dio koji eto, ne zadire u vašu privatnost. Ali vjerujem da upravo zahvaljujući ovakvim filmskim zapisima koje se moraju čuvati u baštinskim institucijama, a jedna od njih je i Gradski muzej Varaždin, smo mi danas nešto bogatiji ili nešto pametniji. Hvala vam puno. Imate možda kakvih pitanja? Još jednom isprika svima koji su morali stajati, a vidimo se sljedeću srijedu.